nebo je plavo kao njene oči, more je nemirno. Bok, ja sam Iva Plavšić, napisala sam roman Pilula sreće. Do sad su mi objavili 2 romana, dakle pisac sam sa iskustvom. U mojem romanu glavna junakinja Lea zajedno sa svojim prijateljima pokušava se nositi sa tmurnom svakodnevnicom 90-ih na način da se priklanja alternativi. Oni se pokušavaju hrabro nositi, odnosno oduprijeti onima koji žele na silu promijeniti lice njihovog voljenog grada. Lea nije osoba koja se predaje. Ona se bori ne samo za svoje mjesto pod suncem, već i za druge, za većinu. Lea je iskrena, pravična, neokaljana. Ona ima snagu i u stanju je preokrenuti Zagreb naopačke. U trenutku kada Lea upoznaje svoju srodnu dušu Sanjina, ona mu povjerava kako je protiv nje napravljena zavjera i da je život u opasnosti. Djevojke diše slatne rajske ptice, neka nečujno prođu vlakovi sudbine, ne budite je posle ljubavi koju je dala samo meni. Da bi mogla uopće razmišljati o objavljivanju svog 3. romana, morala sam započeti ovaj projekt na Indiegogu. Uz vašu pomoć, ovaj roman bi zaista mogao biti objavljen. Govorim zaista, jer umjetnici kojima je potreban novac najčešće ovise o državi ili sponzorima poput kakve velike, moćne, bogate tvrtke, a ukoliko čovjek ne odgovara njihovim kriterijima i ne uklapa se u profil ljudi kojima bi oni posudili dali novac, on novac niti ne dobiva. Moj nakladnik, gospodin Damir Mikuličić iz Izvora, koji mora podmiriti troškove redakcije, redakture, prijeloma sloga, tiskarske troškove i tako dalje, nema novaca, kao niti većina drugih nakladnika u Hrvatskoj danas. Ukoliko dostignem svotu koja mi treba, ovaj roman bi mogao gledati već ove godine svjetlo dana. Znam da ste tamo negdje. Samo možda spavate, pa se sve nekako nadam da ćete se probuditi, da ćete probuditi svoje prijatelji koji spavaju i da ćete mi probati pomoći. Koju je dala samo meni, samo meni.